Poštovani gledatelji, pred vama su Kroinfo vijesti za utorak 12. lipnja. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović predao je ključeve sanitetskih vozila sa pratećom medicinskom opremom ravnateljima 21 zdravstvene ustanove iz AP Vojvodine, za koje je izdvojeno 100 milijuna dinara iz pokrajinskog proračuna. Predsjednik Mirović je rekao da je većina sanitetskih vozila namijenjena manje razvijenim općinama u svrhu pristupačne, kvalitetne i jedinstvene zdravstvene zaštite za sve građane AP Vojvodine, dodajući da je sada jasno da pokrajinska vlada poduzima važne mjere koje bi trebale dovesti do potpune reorganizacije i poboljšanja zdravstvenog sustava u Vojvodini. Do kraja godine bit će otvoren rekonstruirani dio opće bolnice u Pančevu, kao i rekonstrukcije nekoliko klinika u Kliničkom centru Vojvodine, a u pripremi je i uređenje bolnice u Subotici, Senti i Somboru, rekao je Mirović. Mjesni govori vojvođanskih Hrvata, Bunjevačka i Šokačka Ikavica trebaju institucionalnu potporu i zaštitu, poručili su sudionici jučerašnjeg znanstvenog kolokvija održanog u Bačkom Monoštoru. Na temu zaštita mjesnih govora vojvođanskih Hrvata govorile su stručnjakinje za hrvatski književni jezik i dijalektologiju iz Osijeka. Organizator skupa bio je Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata uz potporu mjesnog hrvatskog društva Bodrog. Očuvanje mjesnih govora posebno značajnim ako imamo u vidu da narod koji živi u jeziku može sačuvati mjesni govor kao dio svoga identiteta. Na listi očuvanja nematerijalne kulturne baštine jezik ili mjesni govori zauzimaju značajno visoko mjesto. Upravo smo stoga danas u Monoštoru koji već ima izražen svoj rječnik mjesnog govora. Jezik je u Monoštoru još uvijek živ i smatramo da je vrijeme institucionalno pokriti ovako jedan veliki i jak, ovako jedan značajan segment zaštite nematerijalne kulturne baštine. Uvodničarke iz Hrvatske, stručnjakinja za hrvatski jezik i mjesne hrvatske govore, istaknule su da su Bunjevačka i Šokačka Ikavica sastavnice hrvatske jezične baštine i trebaju institucionalnu zaštitu. Ja sam pitala koliko može Ministarstvo kulture staviti te govore na popis UNESCO, dakle kao na popis zaštićenih govora. Međutim, mi to ne možemo u Hrvatskoj zato što oni nisu u Hrvatskoj. Ali možemo zato skrbiti o njima, možemo ih opisivati, možemo ih i zapravo promovirati kroz različite oblike plesova, priredaba, na televiziji, raznih igrokaza. To je dio kulture i ima puno načina na koji se može promovirati. Osim toga, govori su povezani s plesom, sa glazbom, sa kulturom općenito. Dakle, smrt govora je smrt jednog dijela kulture. Bački Monoštor je selo u kojemu je izvorna Šokačka Ikavica, živi i njeguje se. Mjesna hrvatska udruga posebno inzistira na očuvanju mjesnog govora među svojem članstvu. Treba u svakoj prilici divaniti, znači jednostavno ne dozvoliti da naš govor zamre, pa makar to bilo u nekih situacija i smešno, ali jednostavno ako malo pratite, Dalmatinci su Dalmatinci di god odu i imaju, znači, koriste svoj govor, tako i mi treba da potenciramo Šokačku Ikavicu. Kroz povijest Pučka kasina je u Subotici bila i više nego cijenjena. Članovi su bila sve viđeni građani Subotića, čak je i nekoliko gradonačelnika bilo iz redova kasine. Jučer je održana sjednica Pučke kasine, tim povodom upitali smo predsjednika Pučke kasine Zlatka Mučalova što je Pučka kasina danas. Pa vidite, trenutno nije baš nešto posebno da zauzima neko mjesto. Ali želja je bila kod reosnivanja, znajući upravo u pitanju što ste rekli da je, ne znam, 7 gradonačelnika je poteklo iz Pučke kasine, to su bili sve viđeniji ljudi i to sve. Pa konto toga smo mi htjeli da, ajde da kažemo, nekako da nastavimo ili da potaknemo puk. Cijenjeni gledatelji, gledali ste još jedne Kroinfo vijesti. Hvala na pozornosti i ugodan dan.